akt strateškog planiranja od nacionalnog značaja za oblast stanovanja u 34 godine hrvatske državnosti. Očito je tema stanovanja danas jedna od top tema u hrvatskoj javnosti s obzirom da na nemogućnost pristupa priuštivom stanovanju značajnom broju naših sugrađana. Naime, stanovanje je jedna od osnovnih ljudskih potreba, a dom predstavlja temelj stabilnosti i sigurnosti pojedinca i obitelji i okosnicu društvenog i emocionalnog života, ali sve češće, to i vi sami svjedočite, sve češće i radno mjesto. Formalni početak izrade ovog nacionalnog plana stabilne politike praktično se dogodio 6. travnja prošle godine kada je vlada na svojoj sjednici donijela odluku o pokretanju postupka izrade ovog nacionalnog plana stabilne politike do 2030. godine. Vrlo brzo nakon toga sam donio odluku o formiranju radne skupine koja se sastojala od velikog broja stručnjaka iz različitih domena, a svakako jasno i predstavnik različitih ministarstava. Na čelu radne skupine bio je i još uvijek je državni tajnik gospodin Željko Uhlir, pa se njemu posebno i svim članovima radne skupine koji su pripremali zajedno s nama u ministarstvu ovaj nacionalni plan zahvaljujem, a na nama je još jako, jako puno posla i radnoj skupini dok Vlada Republike Hrvatske ne usvoji nacionalni plan stambene politike. Ovaj se strateški dokument izrađuje multidisciplinarno, sagledavajući sve aspekte demografske, socijalne, gospodarske, financijske, prostorne i okolišne politike. Kroz sveobuhvatnu analizu identificirani su razlozi kao i odgovori na iznimno visoke cijene stanova za kupnju, ali i najma u Republici Hrvatskoj. Proces izrade ovog dokumenta, kao i sve popratne aktivnosti, praćene temelje se na načelima regulatornog okvira za donošenje strateških dokumenata u Republici Hrvatskoj. Kao što sam rekao, ona se prvi puta izrađuje od samostalnosti Republike Hrvatske. Prije same izrade ovog nacionalnog plana stambene politike, bilo je potrebno prikupiti i analizirati sve nužne podatke koje utječu na stanovanje u Republici Hrvatskoj kako bi se dobio omjer ponude i potražnje za stambenim jedinicama do 2030. godine. U tu svrhu, tu sam donio dio dokumenata koji su izrađeni, dakle, cjelokupan proces izrade ovog dokumenta praćen je sa brojnim studijama, analizama, pregledima, pa ću između njih navesti tek dio onih dokumenata koji su nam bili podloga za izradu nacionalnog plana. A to je pregled tržišta nekretnina u Republici Hrvatskoj koji već dugi niz godina ministarstvo zajedno sa Ekonomskim institutom iz Zagreba izrađuje. Nadalje, pregled i analizu stambene politike država članica Europske unije, pregled i analizu modela stambenog zadrugarstva u dvije države članice Europske unije, dubinsku studiju slučaja stambene politike grada Beča, mobilizaciju neaktivnih nekretnina za priuštivo stanovanje, studiju modeliranja i projeciranja ponude i potražnje za stambenim jedinicama u jedinicama lokalne samouprave na području Republike Hrvatske koji nam je izradio Ekonomski institut iz Zagreba, model projeciranja i mogućnost novoizgrađenog broja novih stambenih jedinica na razini svake jedinice lokalne samouprave u Hrvatskoj, analizu sustava stanovanja i stambenog fonda u odnosu na popis stanovništva Republike Hrvatske koji nam je izradio Arhitektonski fakultet u Zagrebu i zajedno sa PricewaterhouseCoopers smo radili koji nam je pružao značajnu tehničku potporu u izradi nacionalnog plana stambene politike. I ono što je važno, svi podaci koje ću danas iznijeti i koji su nam koristili za izradu ovog nacionalnog plana temelje se na podacima Eurostata, OECD-a i ono što je najvažnije Državnog zavoda za statistiku. Na globalnoj razini nacionalni plan stabilne politike je u potpunosti usklađen ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih naroda koji je dokument donesen 2015. godine, a usklađen je s komunikacijom Europske komisije iz listopada prošle godine koji je donesen pod nazivom Demografske promjene u Europi paket instrumenata za djelovanje. Budući da je trenutno, i tu se zahvaljujem zastupnici Europskog parlamentu, gospođi Nikolini Brnjac, koja s nama sada aktivno će sudjelovati u praćenju svih relevantnih dokumenata koji će se donositi na razini Europske unije i biti usklađen s našim
aktivnostima koji će proizlaziti iz ovog nacionalnog plana, komisija je u izradi plana europske stambene politike koji bi, ja sam uvjeren, bio u potpunosti usuglašen s našim mjerama. Kao što sam još i uvodno rekao, ovaj strateški i srednjoročni dokument bit će usmjeren prema demografskoj obnovi, priuštivom stanovanju za sve socijalne i dobne skupine, povećanju radne sposobnosti i mobilnosti, poticanju konkurentnosti domaćeg gospodarstva, ali i izvrsnosti u arhitekturi, te zelenoj i kružnoj stanogradnji kako bi prije svega čuvali, usprkos potrebi za novom stanogradnjom u Hrvatskoj, kako bi čuvali prostor koji je uz naše ljude najvažniji resurs u Republici Hrvatskoj. Dakle, sam koncept je završen, završen je i akcijski plan koji će biti također na javnom savjetovanju, ali u ovom trenutku provodi se proces vanjskog vrednovanja. Imenovan je odbor za vrednovanje i mi smo uvjereni da će u roku 30 dana, tamo negdje početkom prosinca, biti vrednovanje završeno, nakon čega će ići sam plan u javno savjetovanje, a do tada ćemo imati još niz prezentacija u utorak primjerice na Gospodarsko-socijalnom vijeću, a i svim sudionicima i udrugama gradova, općina u Republici Hrvatskoj će biti također posebno predstavljen ovaj dokument. U trećem mandatu ove vlade, odnosno vlade Andreja Plenkovića, nakon što rješavamo strateške projekte energetske, nakon što rješavamo strateške prometne projekte, prometne infrastrukture, energetske infrastrukture, u fokusu naših djelovanja svakako je demografska revitalizacija Hrvatske, a jedna od najvažnijih mjera i u srcu svih demografskih politika u Hrvatskoj svakako je stanovanje. Pa evo, ja bih sada krenuo na prezentaciju ovog našeg nacionalnog plana stambene politike. Već smo dakle rekli da je to krovni i prvi srednjoročni akt u Republici Hrvatskoj kojim će se definirati područje stanovanja. Na ovom slajdu ćemo iznijeti pregled trenutačnog stanja koje je praktično rezultiralo nemogućnosti za veliki dio naših sugrađana priuštivo stanovanje. Dakle, proteklih godina bilježimo snažan rast cijena nekretnina i najma te potražnju koja je značajno iznad ponude. Do toga je dovelo prije svega ulaganje u nekretnine koje je ulaganje građanima predstavljalo praktično obrištenje. Naime, s obzirom na vrlo niske kamatne stope na štenju u Republici Hrvatskoj, a nije to samo slučaj u Hrvatskoj, već i u Europi, mnogi naši sugrađani su svoju financijsku imovinu preveli u nekretnine, prije svega kuće ili stanove. I samim time sa tržišta je povučen veliki dio nekretnina koji su izvorno i prvotno bili namijenjeni za stanovanje i u najvećem dijelu su prazne i s time su smanjili jasno ponudu na tržištu i što je potrebno dovelo do povećanja cijene. Drugi bitan razlog je činjenica da je porasla potražnja stranih državljana. Imamo podatke od Porezne uprave prema kojoj praktično 50% nekretnina u Hrvatskoj se plaća gotovinom. Najveći dio tih nekretnina koji se u Hrvatskoj plaća u gotovinom dolazi od stranaca i kad govorimo o broju prodanih stanova i kuća, 10% svih prodanih kuća i stanova u prošloj godini su prodani strancima, odnosno njihovi su kupci stranci. Treći, možda je najvažniji ili jedan najvažniji razloga jest taj da je uslijed ruske agresije na Ukrajinu posljedično došle do energetske krize, došle do inflacije, došle do povećanja cijena građevnog materijala, a samim povećanjem cijena građevnog materijala došle do povećanja cijene metra četvornog stana, čim se povećava vrijednost cijene jednog metra četvornog, automatski i paralelno s tim rastu i najamnine u tim istim stanovima. Ono što je važno za napomenuti da je 2001. godine prema popisu stanovništva 76% svih nekretnina u Hrvatskoj koje su namijenjene za stanovanje, svih stambenih jedinica u Hrvatskoj bilo je u funkciji stanovanja. Popisom iz 2021. godine, samo 20 godina kasnije, 16% manje
stambenih jedinica u Hrvatskoj koristi se za stanovanje. Pa je tako, evo sa otprilike s današnjim danom, u Hrvatskoj imamo oko 2 milijuna i 380 tisuća stambenih jedinica, njih 231 tisuća se koristi za kratkoročni najam, prije svega u turizmu. Dodatno 132 tisuće stambenih jedinica služi za obavljanje druge djelatnosti, a prema podacima i Državnog zavoda za statistiku, tu su negdje otprilike i podaci Hrvatske elektroprivrede koja govori o vrlo malom broju potrošenih kilovata na brojilima u pojedinim stambenim jedinicama, prazno je, nekorišteno, negdje oko 595 tisuća stambenih jedinica. Kad sve to zajedno zbrojite, ukupno 40% stambenog fonda, dakle 958 tisuća stanova, od onih 2 milijuna i 380 koji sam uvodno rekao, ne služi stanovanju. Jasno da ta činjenica da je toliko u Hrvatskoj stambenih jedinica koji su prvotno građene za stanovanje, u kojima je i država, jedinice lokalne samouprave, uložila ogromne novce kako bi prometno, infrastrukturno, energetski, komunalno te iste nekretnine opremila, a danas nisu u funkciji stanovanja, dovodi do činjenice da jasno mali broj stanova na tržištu, nama treba novi stanovi na tržištu koji će omogućiti priuštivo stanovanje. Prema podacima Međunarodnog monetarnog fonda, prema podacima PricewaterhouseCoopers agencije i prema podacima Ekonomskog instituta koji je radio zajedno s nama u nacionalnom planu, u Hrvatskoj će do 2030. godine nedostajati 237 tisuća stambenih jedinica. Kada taj nedostatak, odnosno broj stambenih jedinica, rasporedimo prema županijama u Republici Hrvatskoj, onda vam je otprilike u postotku u odnosu na ukupan broj stambenih jedinica ovakav pregled po županijama, gdje se vidi u kojoj je županiji otprilike i najveći broj praznih stambenih jedinica, a na ovom desnom kartografskom prikazu Republike Hrvatske je definiran stambeni jaz. Taj stambeni jaz u Hrvatskoj praktično predstavlja podatak koliko nam stanova u Hrvatskoj treba da bi naše prosječno kućanstvo koji broji 2,67 članova po kućanstvu se izjednačio sa europskim prosjekom koji iznosi 2,3. Kada se te dvije brojke svedu na istu razinu, onda je otprilike broj potrebnih stambenih jedinica u Hrvatskoj, kao što sam rekao, oko 237 tisuća, a raspoređen po županijama kao što je na ovom slajdu. Ono što smo koristeći podatke Eurostata primijetili, to da je Hrvatska po stopi prenapučenosti jedna od najnapučenijih država u Europskoj uniji po broju članova kućanstva u pojedinom kućanstvu. Nadalje, prosječan stanovnik Republike Hrvatske raspolaže sa 1,2 sobe po članu kućanstva, dok u Europi je taj prosjek 1,6 soba. Već sam prije spomenuo otprilike koliki je prosječan broj članova kućanstva u Hrvatskoj, a koliko je u Europi. Prenapučenija od nas su samo u EU Latvija, Rumunjska, Bugarska i Poljska. No, ovaj sada podatak također govori da je u Hrvatskoj nužno osigurati veći broj stambenih jedinica, jer prosječna dob mladih u Hrvatskoj, kada napuštaju roditeljski dom, je 33,4 godine, jedino je u tom smislu iznad nas Portugal sa 33,6 godine. Dakle, sve druge države članice Europske unije imaju taj prosjek niži, odnosno on je na prosjeku na razini Europske unije iznosi 26,5 godina. Prenapučenost kućanstva i dob kada mladi napuštaju roditeljski dom svakako u Hrvatskoj predstavlja demografsku prepreku. Indeks priuštivosti će vam najbolje pokazati trenutno stanje sa stanovanjem u Hrvatskoj i priuštivosti stanovanja u Hrvatskoj. Indeks priuštivosti vam je odnos između prosječnog neto godišnjeg dohotka u kućanstvu i medijalne cijene stana u toj istoj jedinici lokalne samouprave. I taj indeks priuštivosti varira od
primjerice Dubrovnika gdje sa prosječnom godišnjom plaćom može se kupiti svega 3,2 metra četvorna stana. On je u Splitu također iznimno nepovoljan, 3,8. U Zagrebu on iznosi 6,7, a primjerice u Vukovaru skoro 22 kvadrata. Ova činjenica svakako nas upućuje na to da ovaj dokument ne može na jednak način tretirati i provoditi se na području cijele Hrvatske. Da te mjere moraju biti kalibrirane, da te mjere moraju biti usklađene sa regionalnom razvijenošću s jedne strane, a s druge strane sa činjenicom da u jednom dijelu Hrvatske, prije svega u obalnom području, a jasno i na području grada Zagreba, te mjere ne mogu biti iste, taj pristup ne može biti isti kao što je u kontinentalnom dijelu Hrvatske. I sada polako ulazimo u mjere koje ćemo sa ovim nacionalnim planom i sa brojnim zakonima, o tome ćete kasnije vidjeti, nastojati, definirati, provesti kako bismo omogućili priuštivo stanovanje. Obiteljima koji ostvaruju prihode ispod prosječne razine, a iznad granice siromaštva, iznad praga siromaštva, mi u Hrvatskoj imamo točne podatke što je to prag siromaštva, potrebno je omogućiti priuštivo stanovanje. Onima koji su ispod praga siromaštva treba uključiti u mjere socijalnog sustava Republike Hrvatske. Mi s našim nacionalnim planom smo usmjereni prema našim sugrađanima, obiteljima, kućanstvima koji su upravo u toj dijelu naših sugrađana čija su primanja na prosječnoj razini i do praga siromaštva. A kako su nam ovih dana puna usta priuštivog stanovanja, o tome svi govorimo, za početak je prije svega potrebno definirati što je to priuštivo stanovanje. Priuštivo stanovanje podrazumijeva okolnost u kojoj se nalazi kućanstvo koje troši manje od 30% svojih ukupnih prihoda na stanovanje. Ukoliko troši više od 30%, onda on dolazi u ove naše programe koje ću predstaviti, dakle svi oni koji su čiji su troškovi stanovanja više od 30%, ući će u naš ovaj nacionalni plan stambene politike kako bi njima, a ne imao rješenost, omogućili takvo priuštivo stanovanje. Dakle, naši ciljevi nacionalnog plana stambene politike jesu prije svega i prvo priuštivo stanovanje, drugo održivo stanovanje i treće je prostor u funkciji stanovanja. Te ciljeve ćemo postići sa 4 glavne poluge, njihovom kombinacijom, koju ćete kasnije u svakom od naših mjera prepoznati, dakle financijskoj, poreznom, zemljišnom i ekološko-energetskom. Ono sam malo prije rekao, kada budemo provodili naše programe i priuštivog najma i donosili zakon o poticajnoj stanogradnji, svaka od mjera koja će proizlaziti biti će usuglašavana, usklađivana sa potrebama jedinica lokalne samouprave koji će morati raditi vlastite programe priuštivog stanovanja kako bismo zajedno s jedinicama lokalne samouprave mogli razviti ovaj nacionalni plan stambene politike. Ukoliko jedinice lokalne samouprave